Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na ovom kanalu i danas radimo nešto malo vezano za nogomet, odnosno vezano za Ligu prvaka ili ti ga Ligu šampiona. Prije svega obavezno ostavite like na ovom klipu ako želite da se malo više posvetim malo nogometnim klipovima ponovo, pošto malo sam ih u zadnje vrijeme malo zapostavio, nema niti FIFA niti bilo šta sličnog, ali iskreno to ne snimam zato što ne podržavate, zato ne vidim baš previše potrebu zašto bi to snimao. Tako da ljudi, lajkujte video i subscribeite se dole na kanal, jurimo do kraja godine 100.000 subscribera. Dole u opisu možete pronaći moj YouTube kanal za streamovanje, tako da ljudi, bacite obavezno subscribe. Brzo subscribe i ljudi, također sutra navečer u 19 sati izlazi zaliha pirotehnike video koji najavljujem već mjesec dana, tako da svi da ste u 19.00 na kanalu. A što se današnjeg klipa tiče, danas ćemo pogledati malo stanje u Ligi prvaka, odnosno puno vas me pita šta s Real Madridom, šta sa Dinamo Zagrebom, šta sa Crvenom zvezdom, znači danas ćemo to sve prokomentirati onako ukratko. Tako da ljudi, krećemo od skupine A, Bayern je ovdje trenutačno prvi i mislim prolazi skupinu sigurno, Atletico nije baš siguran u posljednjem kolu, ne znam točno s kim igraju, ali uglavnom ovdje još trenutačno što se tiče prolaženja apsolutno sve otvoreno. Tako da ljudi, idemo na skupinu B koja vas vjerovatno najviše zanima, to je skupina gdje je Real trenutačno treći, a Inter četvrti. Znači uvjerljivo dva najveća favorita, ni jedan od njih trenutačno ne prolazi skupinu. U posljednjem kolu Real Madrid igra protiv Borussia Mönchengladbach, dok Shakhtar igra protiv ovog Intera. Tako da ljudi, bit će jako napeto, znači u slučaju da odigraju neriješeno recimo Borussia i Real, biće baš ljudi moji napetom. Znači pogledajte, Shakhtar je drugi sa minus 7 gola razlikom. Svih 5 golova su dali Real Madridu. Prvu utakmicu pobjedili 3-2 ja mislim, a drugu 2-0. Svih 5 golova dali Real Madridu, nikom drugom nisu zabili gol. Tako da ljudi, bit će baš napeta skupina, iskreno mislim da će Real proći sigurno, a što se tiče Intera to iskreno baš i nisam siguran, ali mislim da će Real ipak ovdje proć. Zatim dalje imamo skupinu C, tu je znači City osigurao prolazak kao i Porto, tako da tu nema se šta previše komentirat. Što se tiče skupine D, imamo ovdje Liverpool koji je osigurao prolazak i to sa prvoga mjesta, dok se za drugo mjesto bore Atalanta i Ajax, tako da ljudi, bit će baš iskreno veoma zanimljivo. Zatim dalje u grupi E imamo Chelsea i Sevilla, znači oba tima su izborila prolazak dalje, tako da Sevilla ove godine neće osvojiti Europsku ligu, hvala ti Bože. Mislim, zato što stvarno jako često to osvajaju. Zatim dalje imamo Borussiju, Dortmund, to jest Borussiju, Dortmund, Lazio i Briž koji se bore za prolazak. Znači ovdje je također sve otvoreno, svakakvih mogućnosti još ima, tako da ne znam ko igra s kim u zadnjem kolu, to mi je iskreno mrsko provjeravat. Da, iskreno da. Znači sve je još otvoreno, vidjet ćemo tko će ovdje proći. U skupini G, znači Barcelona i Juventus su osigurali prolazak. Barcelona će vjerovatno biti prva u skupini, Juve će vjerovatno biti drugi. Sumnjam da će se ovo okrenuti, ali vidjet ćemo. I u skupini H, koja je također jako napeta uoči zadnjeg kola, imamo United koji je trenutačno prvi, Paris i Leipzig koji je treći, ali svi imaju po 9 bodova. Najveća razlika između njih je gol razlika. United ima 6 golova razlike, Paris 3, dok je Leipzig u minusu 2 gola. Tako da, bit će veoma zanimljivo u posljednjoj utakmici. Usudio bi se reći da Paris prolazi gotovo pa sigurno, pošto u posljednjem kolu igraju protiv Bašak Šehira. Jest, jednu su izgubili od Bašak Šehira. Ne, nisu, zapravo, da, nisu izgubili. Nisu i jednu izgubili. Bašak Šehir je pobjedio United, ja mislim. Tako da mislim da bi Paris ovdje sigurno trebao proći skupinu, a što se tiče Uniteda i Leipziga, iskreno mislim da će United, ali nisam previše siguran. Tako da ljudi, idemo u Europsku ligu, pošto vas vjerovatno to puno više zanima zbog Dinama i zbog Zvezde. I Rijeke, ali ona je već ispala. Evo nas ljudi na... Šta je? Evo nas ljudi na skupinama Europske lige. Prva nam je znači ovdje Roma koja će proći sigurno. Young Boys su tu drugi. Oni će vrlo vjerovatno proći skupa sa Romom. U skupini B imamo Arsenal koji će znači biti prvi vrlo vjerovatno. Ovdje su odigrana 4 kola, pošto dok ja ovo snimam večeras se igra Europska liga. Molde ovdje je trenutačno drugi, ali Molde i Rapid Vienna će se boriti za prolazak. Što se tiče skupine C, imamo Slaviju Prag, imamo Bayern Leverkusen.
mislim da će oba tima od ova proć. Zatim dalje imamo Rangers i Benfiku, realno mislim da bi oba tima trebali osigurati prolazak dalje. Što se tiče grupe E, također Granada je ovdje prva, PSV drugi, ali tu je i PAOK treći, jako je blizu, tako da ovdje će biti još svašta otvoreno. Što se tiče skupine F, ovdje je Rijeka zadnja, 9 golova primjenih, 2 zabijenih, minus 7 gola razlika. Znači, Napoli će proći gotovo pa sigurno, a Real Sociedad ili Alkmara, to ćemo da vidimo. U grupi G nam je ovdje Leicester koji će proći gotovo pa sigurno, a što se tiče Brage, mislim da će i ona također ovdje da osigura svoj prolazak dalje. U grupi H imamo Milan koji je drugi i koji iskreno nije nimalo osiguran što se tiče prolazka dalje, tako da Spartak Prag, Milan i Lille se ovdje bore za prolazak apsolutno svi. U grupi I imamo Villarreal koji će gotovo sigurno biti prvi, i Maccabi, ovdje imamo i ovaj Sivasspor, ne znam, nikad nisam čuo za ovaj klub, tako da neka od ova dva tima će se boriti, ko nisam baš siguran. Što se tiče grupe I, tu imamo Tottenham koji je drugi, koji nije i dalje osigurao prolazak, tako da Royal, Las i Tottenham su tu nekako u nekoj borbi za prolazak. Idemo u grupu K gdje nam se nalazi Dinamo. I gdje bi Dinamo iskreno trebao, valjda je već osigurao prolazak, oni večeras igraju utakmicu, znači ja ne znam, iskreno protiv Feyenoorda. Biće napeta utakmica, ali vidjet ćemo kako da se završi. Dinamo je jedini klub koji do sad još nije primio niti jedan gol u europskom natjecanju ili u Ligi prvaka i u Europskoj ligi. Znači još ni jedan gol nisu primili, a 4 su dali. Tko mi sad piše report? Tako da iskreno mislim da bi Dinamo ovdje trebao proći skupinu i iskreno mislim da će proći Dinamo, pa ili CSKA Moskva ili Feyenoord. Iskreno sumnjam da će ovaj Wolfsberger. Tako da ili Feyenoord ili CSKA, vidjeti. Idemo u grupu L gdje nam se nalazi Crvena Zvezda. I Crvena Zvezda je u stvarno također odličnoj prilici. Ok, Hoffenheim je stvarno jači klub dosta od Crvene Zvezde, ali ovaj Slovan, Liberec i Gent stvarno nisu ništa posebno jači klubovi od Zvezde, tako da i u posljednjem, to je Zvezda danas igra protiv Hoffenheima, već vi znate koji je rezultat, ja ne znam, i u zadnjem kolu igraju protiv Liberca, kako god se čita. Uglavnom, iskreno mislim da bi ovo Zvezda također trebala da prođe. Iskreno, i Zvezda i Dinamo će proći, mislim da će i Real proći, tako da i Inter sam onako, lila, možda da, možda ne. Uglavnom ljudi, pogledali smo skupine, rekao sam svoje mišljenje, iskreno ne znam šta da snijam glupost, ovo je iskreno glup video. Evo, majke mi, ako ste gledali do ovdje, ja priznam je glup video, ali stvarno ne znam šta da snimam, znači meni je trenutno što se snima samo pirotehnika i to je to. Tako da ljudi, lajkujte video, subscribeujte se na kanal, do kraja godine jurimo 100 tisuća subscribera. Tako da ljudi, bacite subscribe, bacite like na ovom video, na večer u 19 sati izlazi novi video pirotehnike, tako da ljudi, hvala svima na gledanju, vidimo se već sutra, to je već večeras u novom videu, tako da vidimo se dole u opisu, link od mog YouTube kanala za streamovanje, tako da bacite subscribe i vidimo se. Ćao!